Babić i Hrgović zanima me ko, Babić, ko, ko, bi, Babić. Pobjedio, ko bi pobjedio, ko pobijedio pobjedio u tom meću? Babić bi pobjedio to uopće. Mi mislim da bi dobio nema, Babić i Sad više Hrgović nema šanse. Zašto? Pa zato što ja poznam i jednog i drugog. Ma, mislim, da mi dobro, reci malo, pred koji on se je još uvijek odličan boksač, međutim mislim da još ide... Još uvijek. Ide. Znači da je prije bio bolji. Bolji je bio, da. A da bio je puno opasniji. Puno opasniji. Vi to nećete sad moći znati Nik, nikako. Vi ne možete znati ni za Babića, ni za Hrgovića koliko su opasni dok ne dobiju prave protivnike. Ni jedan ni drugi nisu još imali da, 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 takve Filip... protivnike da bi mogli pokazati. Filip nije imao ni jednog protivnika. Mm -hmm. Isto ko što i Babić nije imao sad nekakve protivnike svjetske klase da bi rekli, iako ja mogu reći sad da, da ima bolje protivnike od ovoga. Ali ne, evo sad će Babić boksati protiv Moline. E da, je zaš, zašto stalno boksa nije... sa ljudima s kojima je Hrgović boksao? Ne, stalno, to nije to, nije, to, molina, to, nije, pa, nije to namjerno. Ne, nije to namjerno, nego se u tom krugu vrtimo. Znate, to je neka ta klasa boksača u kojima vi boksate ti smjerovi. Recimo, mi promijenimo po pet, po pet protivnika. Znamo promijeniti jer ljudi neće boksati. Da, teško je dogovoriti, meč to mi je jasan. Ta, ta, procedura Onda su to je ludilo, ve, traže puno to, to novaca, a nisu to uopće zaslužili to. Bavić je vrlo opasan boksač koji će još sa ovakvim protivnicima napredovati. Tako da u idućih četiri, pet mečova vjerojatno će biti ono, u, u, vrhu tamo da, da, da će ga puno, mnogi boksači izbjegavati. Znate, tako da... Hrgović kaže da njega je oprostiš da prekida izbjegavaju protivnicim. Je, izbjegavaju. kako ne? Kako ne? Pa Hrgović je opasan boksač kako ne bi izbjegavali? Sigurno da ga izbjegava Sad, gledajte, tu se u profiju se radi taj, taj dio koji to je interes, razumijete, u tom momentu vam se ne isplati boksa protiv tog boksača. Mm. To ono što sam vam pričao, kak se rade rang liste, kako se boksa za, ja, ja, ja. pa za svjetsku titulu. Ne boksa tu za svjetsku titulu prvi izazivač. Mm. Tu se vi nađete na konvenciji i sad dođete jedna večera, se napravi njih 27, 30, ne znam, menadžera, promotora i, i predsjednici svjetske federacije i dogovara se ko će boksat sa kim. To, to je sve legalno. Znači, to se tako radi u profi boksu. Znači, možete se dogoditi da deseti boksa sa, sa, za svjetsku titulu. Zato što ovi drugi nemaju sad interes. Međutim, kada ulazite među prvi deset, kada ulazite, kao što sad ulazi Hrgović, ulazi mm. Babić, sad nekakav šesti sa rang liste, koji ima priliku skočiti odmah bokset za deset miliona protiv, ne znam, uh, uh, Furija uh, i, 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 ili Đošve, zašto bi boksu za dvadeset, pedeset tisuća za, sa, sa Hrgovićom, od kojega isto može izgubiti? A bolje izgubiti za 10 milijuna nego sa Hrgovićem ili Babićem s kojim ćete zaraditi 10, 20, 30 tisuća. Samo se o tome radi. Samo o lovi, da. Samo znači. o lovi se radi, u interesu. Znaš što ti misliš da je Hrgović danas lošiji boksač nego prije? Ma dobro, ja gledaj, vidi. Ja ne to... lošiji, nego da nije bolji. Vidi, ma ne, ne, ja to mislim zato što vidim po tehnici, po, po taktici, po njegovoj agilnosti, po brzini, po kondiciji, po svemu, ali to mogu ja vidjeti, to je za mene. Da, to, da, da, da. Ne mora bit, to ne mora uopće biti točno. Bilo bi glupo da ja za Hrgovića kažem da ne može biti prvak svijeta, jer time dižem i Alenu uh, uh, cijenu. Ne, samo, ne, ne, govorim samo zato, zbog toga, nego zato što taj dečko stvarno ima te kvalitete. Sad, ja smatram da je, da je loši nek što je bio, da je imao još veće kvalitete, mm. ali on će to imati priliku pokazati. To je moje pravo da kažem. Ja kažem za Alena da je bolji nek što je bio. Ali u kojem nivou Alen bio, na kojem je bio ovom nivou, to sad uopće nije bitno. Ja sad mogu o tome raspravljati satima ali... Samo mi reci gdje je prednost stalena u odnosu na Hrgovića kad oni uđu u ring. A prednost stalena je zato što taj ne pita za cijenu. Zato što taj nikad ne pita koliko to košta. Zato što taj ne pita koliko će biti povređen, da li će ga neko nokautirat. Zato što ne pita koliko će se umorit. E, e, ne pita koliko je preko puta neko opasan. Koliko je taj dobio para, a zašto sam ja dobio manje. Tehnički? U tehničkom smislu to nije daleko, samo što Hrgović izgleda puno ljepše ono je drugačiji boksač on je distancer da ono radi da, dugačko da, visoko da, elegantno a di je babić je ubojica to su pod navodnicima, da da, da, ja ubojica on uđe u ring i on kosi i on kreć. I tu brale nema ne pita za cijenu ko to može izdržati ja mu skidam kapu na kraju babić je sparirao sa hrgovićem kad je babić nije mogao biti ni Hrvatski. bez problema i samo zbog toga babića prednost je psiha a babić je tehnički jako dobro napredovao fizički boksački, taktički, a Bavić je vrlo opasan boksač, vjerujte mi, e, Dillian White jako dobro razmislit sto puta prije nego ga više zove na sparing. Zato što mu je to teže nego sparing, nego bilo koji meć A da ne pričam da ga je jedan e, Artur Baterbijevi, koji je svjetski olimpijski povjednik bio, koji je svjetski prvak sad ujedinio titule, samo jedan sparing na s njim rekao je, dečko, ti si preopasan. Nema. Jedan kabajal koji ima 125 kg, koji je prvak europe samo nakon jednog sparinga rekao, doviđenja, nije htio sparirati s njim. Tako da e, ja znam zašto govorim to za Babića. to nije fikcija moja. Je, Babić je to pokazao na terenu i Babić to pokazuje sad na mečevima Gdje je puno priznatiji i veći stručnjaci nego što sam ja u smislu a, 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 imena, u smislu imena kada to kažu onda znate da iako imaju oni koji kažu, a čekajte, možda je to slučajno, možda je to treba tek pokazati, možda treba to kazati. E, oni svima enigma što je jako dobro za medije. Da to je. To je, to je oni, dobro, on, oni ne to mogu vjerovati, to kud je, je sad njega. taj iskrso.